Vetiver, mirisni kod korijena i prisutnosti. Osjećaš li da si se odvojila od tla? Kao da te previše misli nosi prema gore, a noge više ne znaju gdje pripadaju. Kad bivaš previše u glavi, a premalo u tijelu, vetiver te vraća korijenu. On je miris zemlje, stabilnosti i unutarnje istine. Znanstveno djelovanje vetivera bazira se na sljedećim spojevima: vetiverol, vetivon, vetivenen, khus i mol. Ti spojevi djeluju sedativno na središnji živčani sustav, smanjuju simpatičku hiperaktivaciju i snižavaju krvni tlak. Vetiver stimulira vagusni živac, most između tijela i uma. Kroz dah usporava srčani ritam i snižava frekvenciju moždanih valova. To je fiziologija prizemljenja. Kvantno-informacijski sloj kreće se između 4 i 8 Hz u zoni teta valova. To je vibracija duboke prisutnosti, trenutka kad prestaje tražiti, a svijest samo jest. Vetiver usklađuje elektromagnetsko polje tijela s rezonancijom zemlje, 7,83 Hz. U tom spoju događa se povratak. Duh se spušta u tijelo, a tijelo postaje dom. Vetiver je arhetip maga. Njegov arhetipski ton uči da se ne moraš kretati da bi stigla, da snaga dolazi iz dubina, a ne iz pokreta. Afirmacija koja otvara mirisni kod je sljedeća: stojim na zemlji, sigurna sam u svom tijelu, moji korijeni su moj mir. Vetiver ne traži da ideš dublje, on te vraća onome što nikad nije otišlo, tvojoj prisutnosti.